Naziv predmeta. Frula. Pišća ili frula je narodni instrument izrađen od drveta. Sastoji se od šupljeg cjevastog tijela dužine 22,3 cm, u kojem se nalazi usni pisak za puhanje. Duž tijela se nalazi 6 rupica koje proizvode različite zvučne tonove. Tijelo ovog instrumenta je ukrašeno jednostavnim narodnim motivima, šarama u žutoj, crvenoj, zelenoj i plavoj boji. Frula spada u porodicu drvenih duhačkih instrumenata. Najbolje svirale se izrađuju od bijelog javorovog drveta, koje proizvodi jasan i čist zvuk. Frula je nastala u Goduši kod Visokog, gdje se do danas očuvao od zaborava tradicionalni način izrade ovog instrumenta. Majstor izrade, sviraldžija, proizvodi frule različitih oblika i dimenzija. Predmet se čuva u muzeju u Visokom.